Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju O nama za vas. Današnja emisija je u stvari posvećena Danu žena. Dan žena je prošao, ali to ne znači da se mi ne možemo sjetiti naših žena i svih onih žena koji su bili kod mene u mojoj emisiji. U ovoj emisiji pogledat ćemo što su žene nama poručile. Kada su me pitali što bi htjela raditi, ja sam rekla da mi se sviša biti kao smetišarka. A oni su rekli da nema koji biti kao smetišarka, zato što sam ja kluha i da ne bih mogla komunicirati s tim ljudima. Onda ima to. U to vrema sam bila razočarana. Onda su mi ponudila da ću biti tehničara. A to me na uopće ne privlačilo. Pa su mi ponudili medicinska škola, što sve ima. Pa sam odabrala farmaceutski tehničar. I tako sam upisala farmaceutski tehničar. I u roku sam se prošila. Pored toga nisam mogla dobiti posao u ljekarni, jer sam ja kluha osoba. I što sad? Bilo mi je sjajno. Nikad sam tamo ništa ne mogu. Nikad sam htjela raditi bilo kakvi posao. Ako sam se prošla lijepi školu, htjela sam to raditi. Ništa. Nakon nekoliko godina, ne sjećam se koje godine, 2004. jedna udruga Rosa iz Pete Gorice, to je nekakva udruga za samozapošljavanje žene. Ta udruga ispituje žene njihova sposobnost i šta one mogu. Kad su došli do mene, oni su me pitali što ti želiš raditi. Ja sam prišla, ja sam si prijatelja i u kosmetičku školu. Onda su one odprušali, ja što to ne bi radila. Ali su se prišla u farmaceutsku školu, nema kaj biti kosmetičarka. Kaj se možeš upisati u pušku učilišta. I tako dobro to ideja da ja budem kosmetičarka. Zahvaljujući Rosi sam upisala i... U Vukovarskom licu, u Vukovarskom. Da, točno. To. A tamo su bile izbore, hoćeš praksu unutra i praksu izvan. A sam se morala htjela dva, i unutra i izvan. Da se htjela tiše naučiti. I u roku sam se vršila i dobila sam diplomu. Onda sam ja se pitala da bih mogla dobiti obrt, ali prije tog sam probala u salon. Molba, nikad me ništa pokluhao se. Onda sam se sjedla da probam otvoriti obrt. Nije bilo tako jednostavno, sam išla na općinu i pitala sam da bih mogla, kaže mora ministarstvo nešto odobriti. Onda sam napisala molbu, priložila da se učite farmaceuta plus pušku učite kosmetičara. Čekala sam 3 mjeseca i dobila sam odgovor da mogu. Imala sam veliku sreću što sam se prošla farmaceuta, jer to je jako povezano. Sad sam se prošla bilo koja druga nekih mogla. E, tako sam pošla otvoriti mala vrata, ja sam imala najveću potrebu od muža. Upravo sam ja htio pitati. Dobro, supruga. On je bio jako strepit, nije me tjerao, nema se fizikan, radi bilo što, za život, za djecu. On je pitao da ja to volim raditi, pa da mi je potrebu, čak je on uredio salon. Lijepša se meni. Bravo. Poruka. Tvoja poruka mladima. Ne trebaju biti gluhi. Svim mladima. Što bi ti rekla kako uspjeti u životu? Što treba raditi da bi čovjek uspio i osjećao se dobro? Svima želim reći, kad imate neku želju, najvažnije je vaša volja. Ne smijete odustati.
nemojte misliti, letajte mi. Misliš, ja to ne mogu. Otišta. Ako stanemiš, ja to ne mogu. Stvarno ne može to. Uvijek mi ja mogu. Pešet, da su čujem svih trage, kuhe, sirijen mogu. Pakaj, vi možete znati, nikad niste sami. Sigurno imate obitelj, prijatelj, svi se tebi pomoći. To je jako važno, podrška, samopouštanje, jako vola. Nakon sve možete prošli. Naprimjer, ako ste školu se prvi trupu, misliš da nema to drugo rad. Može, postoji, hvala Bogu, puno teža jebra. Ima puškom u šestu. Knjiži se, sve, nikad nije kasno. Čak i starije, ako ste li drugo rad, možete. Ne pitajte koliko imaš godina. Pahna, polja, ako radiš posao koju polja. Uvijek smo tvoje usta i širata. Neka isme posao koju polja. Upadno, sve može, sve se može. Obzirom da ovo što ti radiš ovdje u Zagrebu, toga
u svijetu nema. Ti si jedina. To je nije lako, to mi je odgovornost velika. Kakva je tvoja poruka čućim ljudima, ljudima koji žele naučiti znakovni jezik? Ja bi im rekla, nemojte se bojati ničega. Krenite, polako, nemojte se prepasti novih situacija u kojima nećete nešto znati odmah. Vjerujte gluhim ljudima, vjerujte im, oni će vam vratiti povjerenje, sigurno. I ono, imat će razumijevanja. Uvijek će imati razumijevanja. I ono što nismo rekli, a ja bih volio da kažeš, ti si završila tečaj znakovnog jezika gdje? Ja sam završila tečaj u Savezu gluhih i nagluhih grada Zagreba. To je informacija koju želim dati. U Zagrebu postoje još dvije škole. Sve te škole su podjednako dobre. Nećete pogriješiti bilo koju izaberete. Ali je važno da se oslobodite straha. Naravno, naravno. I da vjerujete gluhim ljudima, odnosno vašim predavačima. Oni će vas voditi. Ja tebe molim, kao njegovu kćer, da daš poruku, odnosno da kažeš ono što bi tvoj tata rekao svim mladim gluhima i budućoj generaciji. Ja bih rekla da svima nemojte se predati. Borite se, jer moj otac je primjer da gluh čovjek može sve. Završio je fakultet, vozio, borio se, putovao na kongrese. Nema razlike između čujućeg i gluhog.
čak nekada je znao malo pjevati. Točno. I folklor je plesao. I jedno vrijeme je plesao, a jedno vrijeme je udarao tapan. Davao je ritam gluhima. Znači, sve je moguće. Gluhi stvarno mogu sve. Draga moja Marina, hvala ti na ovome, hvala ti što si nas podsjetila na svog oca. Eto, ovo će ostati zabilježeno i ja se nadam da će neke buduće generacije gledati ovo i pokušati raditi kao što je radio on. Još jedan put, puno ti hvala, do možda nekog drugog susreta. Hvala tebi. Pa ja te lijepo molim da našim gledateljima ispričaš svoju priču. Kad si rođena, gdje si rođena, dolazi. Znači da je rođena u Imotskom, da bi nećete godine, u petom mjesecu. Tamo sam bila oko 6 mjeseci, pogledala da mama je bila otišla u Njemačku. Tamo nam je bila baka, pa smo tamo živjeli 7 godina. Tamo sam naučila prvi njemački jezik. Tamo sam išla u vrtić, ljubim jezik. Ali pošto sam ja to nismo više imali pravo da ja tamo Njemačku, to smo se vratili u Hrvatsku, zato što smo vjerovali. Tamo smo mi živjeli. Tamo sam onda morala ponoviti učeni jezik, osnovne škole, učilište, eto. Bila je teško, ja nisam znala hrvatski, morala sam učiti sve iz početka, kao da sam se ponovno rodila. Bila je napolno, zbog aparata, zbog kuha, govora, sve. Tamo sam bila 3 godine, to je 3 razreda, onda sam u 4. razredu došao u razredu, to je uvijek u školu. Napokon je meni bilo lakše, više sam naučila hrvatski, nisam sam preto naučila znakom, nego sam vidjela napokon imaju drugi grupi. Pa sam se preto znakla u tom svijetu grupi. I tu sam onda završila uvijek osnovnu školu, nakon toga u srednjoj školi. Džučeva, Uneseva, išla sam tamo da bi rekao. Isto je tamo bilo napolno i počujući ljudi, kuha, nisam, rešta se nam je kapita kuhima i sad to djeno začujući smo puno govora, puno slušanja. Ali sam uspjela da više tamo djenu školu. I još sam ostala pjeva, potrela sam onda radi kao puno bajica, urban kapita, pa sam počin radila u školi kao pomoćnik u nastavi i kao primoćnica. Pa sam onda poslije pomagala kao njegova sestra taj u nemožu osobama. Eto, to prije 2 godine ja se priselila u Veliku Goricu, a stanu sam u Zagrebu. Postala sam radi konfidenta u talonima i prinuta mala sestra, pa sam odustala od toga. I sad sam odustala u Belt, strana. Počela sam pjevati, maštovati, plesati i sve bilo čudno. Nisam znala da mi to čeka kad sam došla tu. Eto, sam čekam na javne radove da počnem raditi. Došla si u dan? Da. Odakle ta osjećaj za glazbu? Dobro, ti si magluha. Da, da. Ti si magluha,
kasnije si... Ja nekad nismo baš potrebni, nisam se dogodila. Dobro, da se vratimo na pitanje. Dobro. Dlan, glazba. Kako? Pa, otvrlje sam moja nasluh, asistentno. Sve stvari, moja stavila sa plota, sve ono. I... Pa ne, na jedne večeri ja sam snimala jedan video gdje sam ja pjevala na napuno i stavila sam ja na fejs i šale ono. I ovi iz Benta su primijetili da ja znam nakovat i vidjeli su kako mi ide, pa su me zvali da dođem jedan dan u grobe. I njima se svidjelo i htjeli su da ostane s njima, da sam ja probala, razmišljala, pa neće ja majte biti s vama, pa nikad nisam sanjala u tome, nisam mislila uopće, pa kako, pa odade, ali dobro. Želim da ovaj bend uspije, pa ono, ajde, na pomoga koliko mogu, i ja bih voljela isto se tjelovati naše me. I jedno do sad je, koliko sam možda, oko 4-5 mjeseci sam u bendu, jako sam sretna i zadovoljna, uvijek ima šale, uvijek vješpamo nešto, stano neka dobra atmosfera. Dobro, lijepo, svoje, da nije ovo neobično. Plešeš? I plešem, da. Znakuješ, prevodiš pjesme. To radiš jako lijepo, ja sam gledao, jako mi se sviđa, ti u stvari ne prevodiš samo riječi, ti u stvari daješ ono unutra iz sebe, ti u stvari prevodiš glazbu. To se meni jako, jako sviđa. Nešto malo za naše čujuće prijatelje. Gluhi, nagluhi i glazba. Kako gluhi osjećaju glazbu? Oni osjećaju preko jakih ritama. Ono, se može osjetiti kroz glazbe, normalno, kroz mjepranjice, stolica, bodove i u tijelu, kroz tijelu sad sve se dođeti. Znači, gluhi ne mogu čuti glas, neće taj visoko, ne mogu, neće ništa čuti, ali ono taj duboko osjetiti se sad. Osjećaju ritam, da. Osjećaju bas, jake zvuke osjećaju. Evo, ovo je jedna informacija za sve čujuće koji je stvarno interesantno biti dobro kako. Gluhi sviraju. Eto, sad si lijepo rekla kako. Prošla si u svom životu dosta stvari. Ajde, tvoje školovanje je išlo, bilo je malo komplicirano, bila si u Njemačkoj, vratila si se u Hrvatsku, opet si iz početka morala ići u prvi razred, izgubila si koliko godinu danas izgubila, ali borila si se, prošla si. Da. Evo te danas ovdje. Da. Pa dobro, što ti misliš, kako se danas mladi, ovdje u Hrvatskoj, posebno mladi, gluhi, duže. Što fali, što bi trebalo promijeniti, a što je dobro? Fali gluhima da vjeruju u tebe. Fali snage i volje da mogu više napisati na tu životu. Neko da sjede doma i da se žale svi. Tamo tjede i čekaju da se neće dogoditi, a neće se ništa dogoditi ako tamo tjedemo. Naravno. Moramo stalno ići na vrata, na vrata. Ma koliko god na teko uvijek treba napraviti korake. I onda će se tako ubiti sve i dobiti se volja i snaka i sve. Onda će imati smisla da živjeti. Naravno, i gluhi su sami sebi najveća pomoć i podrška. Da. Zašto? Jer ako jedan uspije, može savjetovati drugome što treba napraviti. Ja znam da gluhi vole pomagati jedni drugima, ali točno ja se slažem s tobom, ima dosta onih koji samo sjede i žale se. To nije dobro. To nije dobro. Dobro, znači to je isto tako i tvoja poruka. Poruka je... Nemojte sjediti. Dakle, radite. Nemojte sjediti, hodite, pešite, bojite se da svoj život i bojite se da bolje živite. Imate nešto posla, radite to, a ne ono ne znam, ignorirati, izmišljati pravila, izmišljati izluke, da ćete dejati, da bi mogli neke duše bolje raditi, a neće ništa. Treba korak po korak.
nakon 10 koraka možda bude super puno. Tamo te vratiti, kao te pa. Imamo još malo vremena, još malo, ali ja bi volio da svako od vas pošalje jednu poruku mladim ljudima. Želim reći da ljudi su sposobni da rade i da se mogu potruditi i napredovati. Učiti nova iskustva, raditi sa djetom. Ima neka djeca koja nema roditelja, neko su kod udomitelja, to nije lako. Nam je tamo živjela kod udomiteljica, pa znam kako je to. I tamo se treba potruditi, raditi sa djetom, da budu oni da to voljni, treti da osjećaju ljubav i dobrotu. Hvala ti na ovome, jako lijepo. Branka. Mladina peka, kuluše, majka, nutko, sve su na kraju, sve su predkoluša, imate sve su predosljene. Sa kruteka, lopet, to ti su komunu kartu, da pa imate da kopi, da je to ti su, da ti su šaka, druga, peka, nutba, ti pevnu. Dragi gledatelji, završili smo još jednu emisiju o nama za vas. Reprizu ove emisije možete gledati u ponedjeljak u 4 sata poslije podne. Mi se vidimo za 14 dana, a vi i ostanite uz naš program Z1 televizije. Lijepi pozdrav!